se često javljaju li se uopće komplikacije? Kao u svakom poslu. Uh-huh. Komplikacije su, nažalost, najbolja škola. Cijela znanost zapravo je nastala kao nekako da postoji statistički uspjeh i da postoji onaj neuspjeh koji se ona zapravo može tretirati kao, možemo reći da to komplikacija, neki neuspjeh. Sad, komplikacije kod ugradnje, ako pričamo specifično za implantološku terapiju, da, javljaju se. I odgovornost je samo na dvije osobe pritom. Jer to je na strane pacijenta i od strane operatera. Operater je taj koji je odgovoran kad je, kako i zašto se napravi terapija i sa kojim, na kojim tehniku, koji način izabere, a odgovornost operatera da se o tome brine, pacijenta o tome da se brine kad nije na stomatološkoj stolici. Na adekvatan način. Koji je upućen od strane operatera. I to je opet isto odgovornost operatera. Mm-hmm.